Lijepo vas pozdravljam, dragi gledatelji YouTube kanala Biblija na dlanu. Ja sam Kovačević Dario i meni je zadovoljstvo da možemo nastaviti naše druženje uz Božju riječ. Tako će to biti i danas. Kao što znate, cjelovit prijevod Svetog pisma, dakle Stari i Novi Zavjet, preveden je na 648 jezika. S druge strane, Novi Zavjet je preveden na 1432 jezika. Mi u Hrvatskoj imamo veliku prednost. Ne samo da imamo prijevod, nego ih imamo puno. I sad se postavlja logično pitanje, koji prijevod je najadekvatniji za mene, najbolji, najtočniji? I evo, mi ćemo danas odgovoriti na to pitanje. Koju Bibliju koristiti? Ostanite sa mnom. Kao što sam rekao, mi smo bogati sa raznim prijevodima i možemo zahvaliti mnogim divnim ljudima koji su napravili tako velik posao za sve nas koji volimo Bibliju. Tako su Katančić, Daničić, Karadžić, Zagoda, Šarić, Rupčić, Bonaventura, Duda, Kaštelan, Dretar. Svi su oni uradili veliki posao, kao i mnogi drugi koji nisam spomenuo. Ono što ja čitam i ono što ja koristim jeste izdanje Kršćanske sadašnjosti iz 2006. godine. Dakle, KS koristim. Urednici su Kaštelan i Bonaventura Duda. Zaista, ja uživam u ovom prijevodu, gotovo svaka stranica je podcrtana jer prijevod mi je najadekvatniji, dakle suvremeni jezik, tečno se čita, dobro razumijem i to je meni glavna komponenta. KS preporučam, bez apokrifa su fantastična izdanja, tako da čitajte bez problema. Vrlo zastupljen prijevod je Daničić Karadžić, ja nemam nikakvih problema s njim osim sa izrazima koji su malo, da tako kažem, arhaični, onaj jezik iđaše, htjeđaše, malo je zastario, pogotovo za noviju generaciju to nije prikladno. Međutim, stariji ljudi su odrasli uz taj prijevod i oni ga najviše vole, tako da nema nikakvih problema. Samo nastavite, dobar je to prijevod. Bitno je da vi čitate i proučavate Božju riječ. To je ono što je najvažnije. Svakako, novi prijevod i novi izgled Biblije je, a to je Varaždinska Biblija. Vidite i po samom izgledu kako je predivno napravljena i to će zapravo biti moja sljedeća Biblija. Dosta je kvalitetna. Isto tako i su meni prijevod i tečno je začitati, iako mi onaj, dakle, KS bolje odgovara. Ono što bih vam sugerirao, svaki prijevod i koji ću sada navesti je izuzetno dobar i kvalitetan i nemojte se brinuti da li je to Božja riječ ili nije. Je, svakako je. Usporedite prijevode. Sigurno imate neki primarni tekst koji je pred vama, čitate ga. Otvorite slobodno i druge Biblije pa da vidite zapravo bogatstvo koje se krije u onoj izvornoj poruci koje nam je Bog uputio. Tako da, ono što vam preporučujem, kada dođete do nekog mjesta ili izraza kojeg malo teže razumijevate, evo, uključite si Google, napišete Matej 24, dobit ćete 4 prijevoda. Šarić, Jeruzalemska Biblija, Tomislav Dretar i Daničić Karadžić. Uzmite si vremena pa pogledajte kako zapravo ovi stihovi svi su jednaki, ali malo drugačije varijacije. U suštini, svi oni govore o istom i to je zapravo velika prednost. Dakle, možete na neki način sami svoj prijevod kreirati uz pomoć mnoštva prijevoda s kojima smo mi obogaćeni. Ono što ja radim još korak dalje, zapravo imam program, softver jedan, logo se zove, nije reklama za njih, ali to je ono što koristim, pa bih vam samo ukratko prikazao kako ja zapravo proučavam Bibliju detaljno, dubinski, tako da zaista mogu točno znati što je Bog htio nama reći. Dakle, kao što vidite, ovo je Logos program gdje ja imam izvornik na grčkom, i onda recimo kliknem na riječ hieron i otvori mi se značenje i odmah vidim na engleskom, međutim značenje se nalazi ovdje dolje. Hieron znači hram, dakle vidim točno što znači, imam različita značenja, ali ono što je fantastično, ja zapravo ovdje sa desne strane mogu vidjeti gdje se zapravo ta riječ hieron sve spominje u Svetom pismu. Evo, ja sam kliknuo i sad ćete vidjeti, dakle,
mnoštvo mjesta u Novom Zavjetu gdje se spominje hram. I onda ja to volim usporediti, proučiti, vidjeti gdje se nalazi i to je veliko bogatstvo. Ovdje se nalazi rudnik za onoga koji dubinski ide proučavati Sveto pismo, tako da hvala Bogu na ovom programu. Znam da svi nisu u mogućnosti imati ovakav program, ali svakako nećete pogriješiti, niti će vam se što uskratiti ako uzmete Sveto pismo koje imate čitati, jer Bog će vam se objaviti, to vam garantiram. A ono što ćete dobiti kao benefit, korist, evo idemo pročitati. Ovi su Židovi bili plemenitiji od onih u Solunu. Primiše riječ Božju sasvim spremno, svaki dan istražujući pisma da vide da li je to tako. Svaki dan su istraživali Sveto pismo da se uvjere u ono što ono kaže. A zato nam je potrebna Biblija i zato, dragi moji, prionite uz Bibliju. Čitajte, proučavajte svaki dan i zato će moj sljedeći video govoriti o alatima kako mi možemo praktično proučavati Bibliju, kako možemo utvrditi, spoznati istinu i vjerujem da će nam to koristiti. I svakako me zanima koji vi prijevod koristite, koji je vama najdraži prijevod, a svi vi koji možda nemate Sveto pismo, evo, ja sam voljan, pošto sam dobio donaciju, poslati vam barem Novi Zavjet, to je Šarićev prijevod Novog Zavjeta. Svi vi koji želite, na ovaj e-mail, molim vas, pošaljite mi svoju narudžbu, recite ja želim onu Bibliju koju si pokazao, napišite u e-mailu svoju adresu, bit će mi zadovoljstvo da vam pošaljem poštom, tiskanicom. Evo, to bi bilo sve za danas, neka vas Bog blagoslovi i čitajte Bibliju.